stranke Pravde i pomirenja podružnice Ljubuški, te zahvaljujem što ste se odazvali našem pozivu. Današnju konferenciju za medije priučili smo kako bismo nada sve koliko ljubuškoj javnosti ukazali na činjenično veoma loše stanje u kojemu se nalazi općina Ljubuški, kojom neodgovorno, samovoljno i netransparentno upravlja načelnik Nevenko Barkač. Naime, ljubuškoj javnosti se uporno nastoji podastrijeti lažna slika o dugu općine u iznosu od 5 milijuna konvertibilnih maraka, mada je dug znatno veći. Naime, na temelju dostupnih podataka, nadasve na temelju općinskih dokumenata, te analiza financijskih stručnjaka, dug općine je znatno veći od 18 milijuna konvertibilnih maraka. Smatramo da ćemo u dogledno vrijeme postati neugodno zatečeni kada na površinu ispliva stvar, nama još uvijek nepoznato stanje u kojem se nalazi općina, glede dubioze koje se ista nalazi. Navedeno smo na protekloj 19. sjednici općinskog vijeća pomno obrazložili načelniku i vijećnicima, međutim nismo dobili argumentirano demantiranje navedenog od strane općinskog načelnika, naprotiv dobismo prekršt uvreda i obmana javnosti. Upravo poradi kontinuiranih manipulacija i obmana javnosti, iznova ćemo pomno obrazložiti temeljna dugovanja općine Ljubuški. Kredit Unicredit Bank 1.950.000 konvertibilnih maraka s dospijećem 1.8.2015. godine. Mjesečni obrok je 18.056 konvertibilnih maraka plus kamate. Ostatak duga je 325.000 maraka, dakle plus kamate. Izvor informacije je zaključak o usvojenju godišnjeg izvješća o izvršenju proračuna općine Ljubuški za 2013. godinu. Kredit Unicredit Bank 1.500.000 konvertibilnih maraka s dospijećem 2.1.2017. godine. Mjesečni obrok je 17.857 konvertibilnih maraka plus kamat. Ostatak duga je 607.142 konvertibilne marke, dakle plus kamat. Izvor informacije identičan, dakle zaključak o usvojenju godišnjeg izvješća o izvršenju proračuna općine Ljubuški za 2013. godinu. Kredit Hypo Bank 2.315.000 konvertibilnih maraka za sljedeću 1.8.2021. godine. Mjesečni obrok je 26.103 konvertibilne marke s kamatom. Ostatak duga je 2.323.000 konvertibilnih maraka. Izvor informacije je zaključak o usvojenju godišnjeg izvješća po izvršenju proračuna općine Ljubuški za 2013. godinu. Kredit Razvojne banke Federacije Bosne i Hercegovine s ostatkom duga od 2.900.000 konvertibilnih maraka. Općinsko vijeće 2002. godine otplatu kredita prenijelo na javno komunalno poduzeće Ljubuški s jamstvom općine. Izvor informacije je ugovor o kreditu za sanaciju komunalne infrastrukture, sektor vodoopskrba, kanalizacija i čvrsti otpad. Zatim dug prema vjerovnicima Native s kamatom prešao brojku od 3 milijuna konvertibilnih maraka. Glavnica duga je 2.312.000 konvertibilnih maraka, kojoj se pridodaju zatezne kamate prema sporazumu od studenog iz 2011. godine po zakonskoj stopi od 12% i sudskih troškova. Općinski sud donio je rješenje o ovrsi, na koje se općinsko pravobraniteljstvo žalilo Županijskom sudu Širokom prijemu. Očekuje se rješenje Županijskog suda. Dakle, ova temeljna dugovanja iznose preko 9.155.000 konvertibilnih maraka plus kamate za prva dva nabrojena kredita. Navedeno me treba pridodati da je dug javnog komunalnog poduzeća, općinskog poduzeća, prema radnicima, dobavljačima, državnim institucijama, te komunalnom Vrgorac narastao preko 8 milijuna konvertibilnih maraka. To pokazuje izvješće sadašnje uprave. Zatim tekuća dugovanja, fondovi, elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne, dug Hrvatske knjižnice i Ljubuški itd.
Ujedno treba istaknuti da je kredit za vraćanje vjerovnicima Native nenamjenski potrošen, što je i osobno načelnik priznao na sjednicama općinskog vijeća Ljubuški. Mada je općinsko vijeće Ljubuški donijelo odluku da se novcem isključivo zatvori dug za zemljište na Sirići. Dakle, ovdje se konkretno radi o zlouporabi ovlasti položaja, što je zapravo krivično djelo. Ujedno istaknuo bih da smo upravo iz medija doznali da je u proteklom tjednu pokrenuta istraga u konkretnom slučaju, slučaju Nativa, gdje su inspektori područnog ureda u Mostaru Federalne uprave policije izuzeli određenu dokumentaciju iz zgrade općine iz službe za financije. Ujedno, ukoliko se osvrnemo na sva propala javna poduzeća na prostoru općine Ljubuški, konkretno evo u samo proteklih godinu dana javno komunalno poduzeće, a ujedno spomenuo bih i zatvaranje Ljubuškog porodilišta koje je prije 50 godina uspješno funkcioniralo, međutim, nažalost, danas ne funkcionira, mada je tehnologija i struka znatno napredovala. Dakle, javna propala poduzeća koja su doslovice rečeno ispumpana, a novcima su se služili pojedinci za osobne interese i interese politike na vlasti. Stoga se s pravom pitamo kada će doći kraj uništavanju Ljubuške općine i njezinih resursa. Ljubušanke i Ljubušaci zaslužuju komad pravde, zaslužuju doznati na koji način su propala ta javna poduzeća, ako ništa drugo, dakle, od njih su živjele stotine obitelji, a nažalost ta poduzeća su šaltom pali. Prodaja tih poduzeća je javna stvar i ne smije biti obavljena velom tajni i sumnjom. Ljubušanke i Ljubušaci imaju pravo znati na koji način su prodavana i po kojim uvjetima kupovana, na koji način su propala. Naglasio bih da je u posljednjih 10 godina Barbarićeva mandata općinski proračun iznosio oko 90 milijuna konvertibilnih maraka. S pravom se pitamo u što su ulagani novci, obzirom ako se osvrnemo na općinu Ljubuški, uvidjet ćemo da je dakle, gospodarstvo propalo, da je infrastruktura uništena, što je evidentno priloženo. Dakle, ulice govore o svemu. Posljednja ulaganja, ujedno smatram neophodnim istaknuti, glede kanalizacijskog sustava, zatim ceste koja vodi od Bijače na Teskari, te kružni tok nadomak Novog groblja, jer su zapravo novci Europske unije i Federalne uprave za ceste. Obzirom na navedeno, Stranka pravde i povjerenja podružnice Ljubuški traži da Nevenko Barbarić podnese ostavku na funkciju načelnika općine Ljubuški. SPP će pokrenuti inicijativu u općinskom vijeću po zakonskoj proceduri za smjenu načelnika Nevenka Barbarića. Za navedeno je neophodna podrška jedne trećine vijećnika, dakle što je konkretno 8 ruku vijećnika, te vjerujemo, toplo se nadamo da će se isto realizirati uz podršku oporbenih stranaka s kojima ćemo u tekućem tjednu priličiti sastanak, te pozvati predsjednik oporbenih stranaka da podrže u našu inicijativu. Hvala. Evo, ja ću dopustiti evo, da vam se obrati i do predsjednik stranke Pravde i povjerenja podružnice Ljubuški gospodin Pero Rašić. Želio bih koristiti priliku da vas sve još jedan put srdačno pozdraviti, dame i gospodo, cijenjeni predstavnici medija, i zahvaliti vam se još jednom u svoje osobno ime na dolazku. Osjetio sam potrebu reći da se Stranka pravde i povjerenja podružnice Ljubuški, obzirom na veoma kratko, relativno kratki period djelovanja na samom prostoru općine Ljubuški, nalazi u dosta zavidnom položaju. Usuđujem se reći zavidnom iz činjenice na samo članstvo Stranke pravde i povjerenja podružnice Ljubuški, koje svakodnevno prilazi i iskaziva zadovoljstvo i podršku ovoj stranci. To je članstvo koje obuhvaća sve sfere našeg društva. Želio bih još iskoristiti priliku i reći da Stranka pravde i povjerenja podružnice Ljubuški posjeduje
između ostalog, mimo izbornog programa temeljnog koji se nalazi u Stranci pravde i pomirenja, koji će biti prezentiran za nekih 20 dana u Mostaru, i lokalni izborni program koji su pripremili određeni tim stručnjaka i koji će biti prezentiran javnosti u nekom skorom vremenu. Koliko vi imate, kakvi ih upita i izvodite? Evo pitanje, recimo postavimo ovako od stvari, pošto ste najvećim dijelom prozvali načelnika Barbarića da čovjek odje dalje ostavku ili da se smijeni nebitno, treba znači novo nominirati. Svaka čast vašoj stranci i svim ostalim strankama koje ovdje participiraju, ali činjenica je da bi vjerojatno ponovno načelnik općine došao iz redova HDZ-a BiH. Da li bi se nešto time konačno se promijenilo ako bi opet ta stranka nastavila svoju dugogodišnju vladavinu u društvu? Jel, znači, tu pitam samo Nevenku Barbarić ili kad se upire prstom, što se tiče ovih stvari, u Ljubuškom treba prozvati cijelu tu stranu. Dakle, on je, evo, konkretno iz reda HDZ-a, samim time, dakle, mi prozivamo i HDZ koji je neodgovorno, evo, i samovoljno, evo, konkretno načelnik, i netransparentno upravljaju općinu. Evo, mi smo pomno razložili činjenično veoma loše stanje u kojem se općina Ljubuški nalazi i ne želimo biti pasivni promatrači, nego želimo djelovati. I uvjerenje smo da će to žitelj općine Ljubuški prepoznati. Pa ja bi nekoliko pitanja, ja ću odjednom sve postaviti ili da idemo jedno po jedno? Možete vi. Postavite ih sve ukoliko ja... Što se tiče općinskih zaduženja, vidjeli smo da ste jedan pogled na posljednje sjednice općinskog vijeća iznijeli vi jedan načelnik Barbarić. Znači vi govorite o nekih 18 nešto miliona, načelnik Barbarić govori o 5 nešto miliona. E sad, pitanje je kome vjerovati. Načelnik Barbarić je rekao da su to laži i da su poduzete određene aktivnosti s njegove strane, vi ste rekli da su poduzete određene aktivnosti s vaše strane po tom pitanju. Dakle, načelniku sam na isto odgovorio da će vrijeme sve pokazati, da je pravda spora, ali dostižna. Dakle, mi smo evo argumentirano obrazložili trenutačno stanje općine Ljubuški, konkretno evo na protekloj 19. sjednici općinskog vijeća, od strane načelnika mi nismo dobili argumentirano demantiranje navedeno. Zapravo dobili smo, kao što ste i sami rekli, pregršt neprimjerenih uvreda i obmana javnosti. To su dva pogleda, načelnika, vi važete onda vi i dama. Dakle, mi smo argumentirano razložili na temelju nama dostupnih podataka, naglašavam općinskih dokumenata koje su dostavljeni općinskim vijećnicima. Dakle, naveden je izvor informacije. Druga stvar je, načelnik je na jednoj sjednici rekao da su općinska zaduženja sva napravljena u sukladnom zakonu i da je o svima odlučivalo općinsko vijeće. Dakle, ja sam vijećnik 2 godine u općinskom vijeću, dakle sadašnjem sazivu. Proteklih saziva, dakle, činjenica je da oni su uvijek imali većinu u općinskom vijeću i da su sve svoje odluke sukladno tome i provodili u djelu. I dan danas, bez obzira je li to za dobrobit općine ili ne, oni će sprovesti u djelu što god nam, ali mi to nećemo pasivno promatrati, nego ćemo ukazivati to nije dobro. Evo, konkretno na timu. Dakle, općinsko vijeće je podržalo odluku da se podigne kredit kako bi se podmirio dug za zemljište na Zviriću. Načelnik je taj kredit nenamjenski potrošio, što je i osobno priznao na sjednicama općinskog vijeća tužno. Što je zapravo krivično djelo, dakle, zlouporaba ovlasti i položaja. Općinsko vijeće nije mu omogućilo da ga nenamjenski potroši. Treća stvar, što kažete o načelniku izjavi da bi trebali možda više zajednički djelovati, pa je u tom primjeru naveo da je predsjednik vaše stranke i predsjednik federacije i da je Ljubuški prije od PDV-a imao oko 2 milijuna i 850 tisuća maraka, sada 2 milijuna. Što ste vi učinili da Ljubuški sa federalne razine vlasti dobije više sredstava? Dakle,
To je pitanje za više razine. Mi smo bazirani nego konkretno na lokalnu zajednicu i probleme koje tište žitelji općine Ljubuški. Činjenica je da i to je jedan od određenih problema koji tište žitelji općine Ljubuški, ali glede toga poduzeti će se konkretni koraci s naše strane. Mislim, jeste bazirani na lokalnu zajednicu, ali mislim da i vi možete preko svoga predsjednika podirati, poduzeti određene mjere da Ljubuški možda dobije više sredstava sa federalne razine. Dakako da urinira. Ako to bude u okvirima njegovih ovlasti, zasigurno žitelj općine Ljubuški biti će znatno bolje. Jedna stvar što se tiče smjene načelnika Barbarića, kako mislite vi sa 8 ruku u općinskom vijeću došli smjene? Dakle, rekao sam da je neophodna jedna trećina vijećnika kako bi se pokrenula inicijativa. Dakle, 8, što je 8 ruku vijećnika. Mi ćemo pokrenuti inicijativu, iznova ponovno razložiti činjenično stanje u kojem se općina Ljubuški nalazi i vjerujemo to, ko se nadamo da će oporbene stranke podržati našu inicijativu. Smijenim, između ostalo, biti će i koalicijalni partner HSP Anto Starčević pozvan na sastanak koji ćemo inicirati u tekućem tijelu. I šta ako imate to 8 ruku, kako postupak dalje teče? Dakle, po zakonskoj proceduri u skladu sa statutom i pravilnikom o radu općinskog vijeća Ljubuški. U koji postupak dalje ulazite? Dakle, pridržavat ćemo se procedure zakonske. Tražit ćemo dakle, da se izglasa nepovjerenje način koji neodgovorno i nestručno provodi upravlja općina Ljubuški. Od koga ćete tražiti? Od općinskog vijeća, da. A općinskog vijeća broji 21 ili 23 člana, 25 člana. 25 člana. Kako sa 8 ruku vi nešto možete učiniti, nije mjesto? Vi me niste dobro razumijeli, dakle iznova ponavljam. Neophodno je 8 ruku vijećnika kako bi se inicijativa za smjenom pokrenula. Minimalno. Dakle, minimalno. I šta dalje sa inicijativom? Inicijativa dakle, se pokrene, koji je dalje tijek? Dakle, na dnevni red ćemo dostaviti općinskom vijeću, dakle, našu inicijativu, koji ona bude podržana od strane oporbenih strana. I po zakonskoj proceduri sprovesti u dijelu naš nalog. No, prije ste rekli da je općinski budu preći na 18. Gledali ste nekog kredita, koliko se kreditno zaduženje negdje oko iznad 9.155. Koji je to ostali dio duga do 18. miliona maraka, to je jedno. Druga stvar koja je bila ta, da li biste ponovno, s obzirom na kredit koji je podignut za vraćanje duga za zemlju razvijećima, bez obzira što je velika njegova odluka u jednom obrazloženju te odluke stoji da je prekršena zakonska odluka od 10% zaduženja općine Ljubuški, znači kreditno opterećenja 10% od vrijednosti proračuna i godišnjeg proračuna. Znači i tada je donijeta jedna nezakonita odluka. Tada bi mi kao stranka ponovno kad bi bila prijedlog na sjednici općinskog vijeća da bi ponovno da bi digli ruku da se općina zaduži za novi kredit kako bi se pokrile ove sada znači dubioze koje jesu, ne samo kredit, ne reći druge. I treće pitanje koje bi bilo, što se tiče nagrezalo se na gospodina Dalju i činjenica da je PDV uveden 2006. godine. Kako gledate na činjenicu da je te 2006. godine Ljubuški u statističkim podacima imalo samo 23.000 stanovnika, a 91. 28.500. Ko je donio kriv za tu situaciju? Da se laži na podatak u Uredu za statistiku Federacije Bosne i Hercegovine, koji je glavni pokazatelj koji će preći koja općina dobiti rasti djela PDV-a. Znači da su ovi zakonite u 2006. Dakle, ponajprije nabrojao sam temeljna zaduženja općine Ljubuški po kreditima, čiji iznos premašuje cifru od 9 miliona konvertibilnih maraka. Tim zaduženjima treba pridodati i dug javnog komunalnog poduzeća, kao što sam malo prije naveo, dakle, koji se kreće u iznosu od
oko 8 miliona kuna nekretnih maraka, zatim sva ona tekuća dugovanja općine Ljubuški, evo i dug Hrvatske knjižnice, Ljubuški i tako. Tom računicom dolazimo da je dug znatno veći i od 18 miliona kuna nekretnih maraka. A dakako da ne bismo podržali daljnje zaduživanje općine Ljubuški, jer kao što i rekao i ponoviti ću, mi još nismo ni svjesni stvarno zaduženje općine Ljubuški jer se to pomno prikriva. Dakle, u dogledno vrijeme uvjereni smo da ćemo ostati neugodno zatečeni onim što će nam biti prezentirano, onim što će isplivati na površinu. A tko je kriv zašto smo 2006. godine imali 23.000 stanovnika na prostor općine Ljubuški, jest kriv, dakle, Nevenko Barbarić, tadašnji načelnik, koji, evo, nije na temelju stvarnog broja članstva je bilježena. Ali još jedna stava pitanja, konkretno. Kako mislite da će općina riješiti dugove na susjednim općinama? Ne znam, za vodovod koji sad iznosi negdje oko 456.000 kubika. Kako mislite da će isto bilo će na općinama? Taj dug prema komunalnom Vrbovcu iznosi prema našim saznanjima preko 450.000 konvertibilnih maraka. Obzirom da se općina Ljubuški nalazi u dubiozama, nismo uistinu sigurni na koji način će oni podmiriti taj dug. Žalosno je što žitelji općine Ljubuški koji koriste vodu komunalnom Vrbovcu uredno plaćaju račune, no taj novac je netransparentno, neodgovorno se troši, ne plaća se komunalnom. Na kraju bi još samo nešto. Kako komentirate, evo još uvijek neslužbenu informaciju, da je uprava javnog komunalnog poduzeća Ljubuški prije nekoliko dana predala iz sudu okvira općinskog sudu širokom redu zahtjev za povlačenje stečajnog postupka općine Ljubuški i navodi se kao jedan, navodno se navodi da je jedan od razloga da je mogućnost provedbe stečaja, odnosno isplate vjerovnika iz sadašnjeg primjera novca u znači li to ova još veći kraj općine Ljubuški? Upravo tako. Smatram da to vodi ka bankrotu općine Ljubuški koji mi ne želimo, kao što načelnik kaže, da ga mi tako žarko priželjkujemo. Dakle, to nije isto. Evo ja ne bih nešto podrobnije komentirao tu neslužbenu informaciju. Kada bude to službena informacija, onda ću se podrobnije na istom sve. Na kako možete optužiti gospodina Barbarića za ovaj krivo prikazan broj stanovnika kada znademo da je on prvi ukazao da je Ljubuško, općini Ljubuški u Zavodu za statistiku umanjen broj stanovnika i svako prati politiku na ovom području zna da je se on najviše borio da se taj broj ispravi i priko vijeća i priko županijskih vlasti. Dakle, evo i sami ste naveli da je taj broj stanovnika općine Ljubuški krivo, lažno prikazan. Smatramo da je on u svojstvu načelnik općine Ljubuški mogao poduzeti neke konkretnije određene korake po tom pitanju. A ne, dakle, dopustiti da se to tako prikaže, pa smo evo zakrinuti za određeni PDV koji ste imali. Ne slažete samo da je svoj najviše bolje da su ovo. Smatramo da je mogao znatno više i znatno bolje. Jer očigledno u svom naumu nije uspio. Kako mogu ja se nadovezati na to pitanje? Smatrate li baš da je to neka pogreška u upisivanju brojeva u Uredu za statistiku federacije? Ne smatramo da je to, dakle, nešto ne smatramo da je to lapsus kalami. Dakle, ne smatramo da je to lapsus kalami, nego da je to snakano mučenje. Da je to snakano mučenjeno, a javnost je prezentirana borba načelnika za žitelj općine Ljubuški, a ipak to je unutar redova HDZ-a mučenje. Snakano. Ono želiš jedno pitanje, ali su postali razno razni krediti, koliko sam razumio, prema ovoj banci, prema onoj. Njih će trebati vraćati, bez obzira ostao Nevenko Barbarić načelnik ili ne. Kako vi razmišljate, kako gledate na tu situaciju, ako bi kojim slučajem sutra vaša stranka preuzela vlast ovdje u općini Ljubuški, da li postoje rješenje, vidite li imali na vidiku neko rješenje? Dakle, treba poduzeti neke konkretne mjere, radikalne poteze.
poteze uštede između ostalog. Evo, konkretno, na općinskom vijeću je prezentirana koliko načelnik troši na prezentaciju. Dakle, to približno 100.000 maraka godišnje. Ukoliko uzmem u obzir ovih 10 godina Barbarićeva mandata, to je približno milijun konvertibilnih maraka. Taj novac koji njemu nije neophodan, obzirom da ima i plaću, i besplatno gorivo, i mobitele itd., smatram da se toga dijela može odreći, evo, upravo da podmire se ovi krediti, odnosno da se novac uloži u proizvodne neke pogone koji će zapošljavati, nada se, mlade ljude i sami tim osigurati izvore investicije svojim obiteljima. Dakle, ima tu konkretnih mjera, ukoliko mi budemo u prigodi, to ćemo prezentirati. Ukoliko nema više upita, mi vam još jedanput zahvaljujem na izdvojenom vremenu i hvala na dolasku.